Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je lažni pripadnik akademske zajednice, lažni profesor, lažni povjesničar, barem je tako rekao predsjednik vlade. Dakle, s nama u studiju je saborski zastupnik Josip Jurčević. Gospodine Jurčević, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima podcasta Velebit. Dakle, evo, jučer vas je na aktualnom satu predsjednik vlade prilično, kako bih rekao, kvalificirao vrlo neugodno. Kako vi vidite, kako gledate taj njegov osvrt na vaš status? Bilo je toga još, ali vjerojatno emisija to ne bi podnijela koliko dugo bi trajalo to nabrajanje. Pa rekao bih da je to iznenađenje, čak i za mene koji to pratim, a vjerojatno i za ostale s kojima sam komunicirao. Nikad ga nitko nije vidio da je tako izgubio samokontrolu. Ja sam se u jednom trenutku pobojao čak da ćemo ostati bez predsjednika vlade, obzirom na njegovo zdravstveno stanje, zbog kojega čak nije mogao sudjelovati u Domovinskom ratu. Pa mislim da bi u takvim situacijama koje su za njega očito stresne, jer njegovo suočavanje sa istinom, sa činjenicama je izgleda nemoguće i možda je pad željeza ili mislim da bi neki stručnjaci možda bolje mogli to odgonetnuti što se s njime događalo. Jel? Dakle, nikada takvu samokontrolu nije izgubio, a još više zabrinjavajuće u svakom pogledu, jel, obzirom na njegovu diktatorsku moć koju ima u Hrvatskoj, institucijsku, a obzirom na korupciju sve, to znači da se u Hrvatskoj sa takvim čovjekom, sa takvim ovlastima diktatorskim mogu događati silne i goleme štete, jer taj gubitak samokontrole je zabrinjavajući u političkom i svakom drugom smislu. Što ga je to isprovociralo? To je sad pravo pitanje. Zašto je on tako reagirao na vas? Evo, tu ćemo neke dijelove onoga što ste vi u svom pitanju... Kratko rečeno, to se zove aktualac, gdje zastupnici imaju pravo, odnosno predstavnici klubova imaju, saborski klubovi imaju pravo postaviti dvominutno pitanje. I sad vi ste uz ostalo pitali, nabrojali ste, dakle, pitanje demografije, iseljavanja, je li to, dakle, slučajno namjerno, zašto u Hrvatskoj je 10 puta više nego u drugim zemljama, ali na kraju možda je ta rečenica bila ona presudna. Pitam vas, jeste li svjesni da sve navedeno zbirno znači da se veleizdajnički vlada Hrvatskom, te da zbog toga prije kasnije čak i u Hrvatskoj slijedi politička, moralna i pravna odgovornost, barem u mjeri prema nedavnom poučku slučaja Sanader, ne? I kasnije ste u odgovoru na njegovu repliku, možda ste vi malo ušli u prostor ironije, a možda niste, ste rekli da to što je on izrekao će možda u nekom budućem procesu biti dokazni materijal ili olakotna okolnost. Pa da, obzirom na to što je on rekao, to je izraz krajnje nemoći, neću reći nepoštivanja nadređenog na neki način. Ja sam njegov poslodavac, odnosno saborski zastupnici i Sabor su najviše tijelo hrvatske vlasti, što proizlazi iz demokratskih načela, proizlazi iz Hrvatskog ustava. Iz Hrvatskog sabora proizlaze sva ostala tijela, uključujući i izvršnu vlast koju je on na čelu, i na neki način on je postupio nekorektno, broj jedan, jer ne samo prema meni, jer uobičajeno da on uopće ne odgovara na pitanja, ne da odgovara na svoj način, nego nema veze s pitanjama, nego se više ili manje obrušava i bavi nekakvim tračevima i slično, ali nikada nije otišao tako daleko, a osim toga on se očito raspitivao o meni, kao što je rekao u svom odgovoru, što znači da je koristio sve moguće instrumente obavještajne i slične koje mu stoje na raspolaganju. To nije zabrinjavajuće samo za mene kao njegovog poslodavca, nego je zabrinjavajuće zapravo i za sve ostale koji mu se nađu na meti, jer je to krajnje nedemokratski. Zapravo
u svakoj uljuđenoj zemlji, a to su gotovo sve osim Hrvatske u Europskoj uniji, on bi odmah morao podnijeti ostavku ili bi ga smijenila njegova stranka zbog teške kompromitacije, ne samo njega, nego stranke i vlasti. Što mislite, što ga je toliko iziritiralo u vašem nastupu? Da li to ovo što ste rekli tom prilikom jučer ili možda neke druge stvari? Ne, dakle, ja sam imao 2 minute, ja sam to pitanje artikulirao na taj način gdje je sve sažeto rečeno i sve što sam ja rekao u tome smislu je argumentirano ne samo strane od mene, nego od strane i europskih institucija, europskih stručnjaka, uključujući i nekakve moje ranije opsežnije tekstove, istupe i slično. I on je sigurno tu pokazao, ja sam se čuo sa određenim liječnicima, dakle, ekstremni strah, jer to se može vidjeti po njegovom body language-u, zbunjenosti, nepovezanosti rečenica, on se pogubio, a u prilog zabrinjavajućeg stanja koje nije možda trenutni impuls, ona prva reakcija, ali već da je samo prva reakcija trenutna, to je bilo zabrinjavajuće. Naime, on je 5 sati kasnije nakon toga na konferenciji za tisak gdje je bilo puno mikrofona, govorio o jednoj temi koja uopće nikoga nije pitao eto za mene ili nešto drugo, nego je on 1 minutu govorio na svoj klasični način, da je bio u Saboru, da je nešto i tako dalje, i onda je nakon tih nešto minutu najedanput skočio i u 1 minuti izrekao cijeli niz skandaloznih ovih optužbi, da sam ja sramota, da, dakle, i sve ovo što ste vi nabrojali, što, dakle, bez jednog argumenta vidi se da je to nekontrolirani bijes, a kažem, to je zabrinjavajuće obzirom da se radi o čovjeku koji ima diktatorske realne ovlasti u Hrvatskoj, kao što vidimo, drži u pokornosti i cijelu stranku i državnu administraciju, koji se također boje očigledno, i nezamislivo je da 61 zastupnik HDZ-a automatski dižu ruku na sve moguće što se događa u Saboru, uključujući čak neke stvari koje se pojave ad hoc, koje su, rekao bih, humanitarne. Bio je prijedlog da se pomogne jednoj ugroženoj ženi koja je se vratila u Hrvatsku sa 2 kćeri jer je bila zlostavljana izvan Hrvatske od muža. I jedna kolegica iz lijeve oporbe zamolila skrušeno da se zaista radi o jednom zabrinjavajućem slučaju gdje je sud, gdje je pokrenuo sudski proces, zabranio tim djevojčicama da ne smiju napuštati Zagreb do pravomoćnosti presude. A takve presude, to je neka rutinska odluka valjda suda koja je potpuno glupa i besmislena, i te djevojčice ne mogu ići na izlet sa svojom školom, neće moći ići na maturalce, takve procesi do pravomoćnosti traju i po 10 godina. Ona je molila samo da se, dakle, doda jedan amandman u Kazneni zakon da u takvim slučajevima sud nema ovlasti zabranjivati napuštanje Zagreba djeci duže od 6 mjeseci. Da. I cijeli taj automat vladajući, i HDZ i DP, oglušio se čak i na jedno takvo, rekao bih, banalno humanitarno pitanje. Što govori zapravo o strahu koji vlada u institucijama, u HDZ-u, a onda i institucijama vlasti. On je spomenuo, osvrnuo se na vaš nastup prije mjesec dana u podcastu Mrežnica, za koji je rekao da vodi jedan bivši, ne znam, čovjek ili šta iz nekog bivšeg sustava i tako dalje. Što ste vi tamo rekli u tom podcastu Mrežnica i tko je to bivši? Evo, što je to bivši? U podcastu Mrežnica nisam rekao ništa novo što ne govorim proteklih godina, uključujući i vašim emisijama. Dakle, teme su bile unutarnja vanjska politika, aktualno stanje tada u Hrvatskoj, to je bilo pred izbore. Dakle, nijednu kvalifikaciju nisam rekao koju nisam puno ranije govorio. Prema tome, očito je da u tom njegovom istraživanju, govoreći o tome bivšom, radi se o vama sigurno dobro poznatom čovjeku kao i meni, gospodinu Kekiću, koji je bio djelatnik bivšeg sustava sigurnosti i zanimljivo je da je on jedan od najistaknutijih pokajnika u tom smislu. Ali on je bio djelatnik i hrvatskih sigurnosnih sustava. To hoću reći. Dakle, on je bio djelatnik bivšega sustava koji je prvi otvoreno pokajao se, progovorio, bio je hrvatski branitelj, radio je u hrvatskim službama, dakle bio je dragovoljac Domovinskog rata i iznimno je zaslužan za neke stvari koje on javno i govorio, dakle u obrani Hrvatske, i dakle išao i njega kompromitirati, iako on je vjerojatno suvlasnik sa suprugom, ne znam te detalje, ali dakle ja njegovu suprugu kao novinarku iznimno kvalitetno znam još od 2009. godine kad sam prvi put nastupio u intervjuu na radio Mrežnici, i bio sam sada u tom jednom podcastu gdje je bilo inače različitih ljudi i sa lijeve i takozvane desne
strane i te emisije su zanimljive, dinamične, mislim da ste i vi gledali, ali gospodin Kekić je, dakle, odnosno, to je, rekao bih, obzirom na onu Istanbulsku deklaraciju i sve priče koje čujemo od Plenkovića i tih njihovih lažnih agendi, zaštita žena i slično, dakle, to je bio jedan obračun sa novinarkom kvalitetnom koja je žena i to vrlo sposobna novinarka. Dakle, on se uopće ne osvrće na nju, nego, dakle, ona je supruga jednog čovjeka koju se njemu očito ne sviđa i sad je zanimljivo da je on rekao kako je taj nekakav mračni čovjek, bivši, ne spominjući uopće ove činjenice da je on vrlo zaslužan za Hrvatsku državu u svakom pogledu, i da je jedan od rijetkih koji je, dakle, i progovorio. Zašto mu je zasmetao bivši? Ne, tu je problem zato što je zapravo Andrej Plenković je pravi bivši, i po svome porijeklu, znamo ko je njegov otac, koji je zapravo ispleo tu cijelu mrežu preko koje on i postavljen i doveden na vlast u Hrvatsku. I sve što sam ja kratko rekao, dakle, ima obilje argumenata, svjedoka, dokumenata i slično, ali kažem, dakle, raspitivao se, dakle, sve što sam naveo, ali zabrinjavajuća, dakle, ta njegova reakcija 5 sati nakon toga, dakle, on je bio jednako opsjednut, tako da se može svašta očekivati od njega. Spomenuo je 11 milijuna eura koje su 3 udruge u kojima sudjelujete vi, vaša supruga, vaš sin, su dobili sad za određene projekte. Ne? Zašto mu je to, je li nešto protuzakonito tu i zašto mu je to sporno? Ne, on je čak rekao da je to vjerojatno uspješno odrađeno kao što je i to je on sigurno provjerio. Dakle, to su podaci koji su javni, dostupni, neko upućen to vrlo lako može provjeriti. To znači svi ti projekti su dobiveni od Europske unije, taj novac je povučen, mislim da sam to u jednoj vašoj emisiji već kratko rekao. Dakle, to je novac Europskog socijalnog fonda za najsiromašnije, najugroženije osobe i to starije iznad 65 godina, usto se isto najugroženije žene. Da, zasmetalo ga vjerojatno zbog toga što je sve to korektno i uspješno odrađeno za razliku od njegovih ministara i to je zastupnik Grmoja je se zapravo javio na repliku, odnosno povredu Poslovnika, govoreći da kako se usudi uopće otvarati temu europskih projekata koji su u mom slučaju odrađeni, dakle, sukladno zakonu, svim pravilima i tako dalje, otvara čovjek čiji ministri su pod istragom od europskoj tužiteljice upravo zbog toga što su osumnjičeni osnovano da su, dakle, krali taj novac. Znate što mi tu onako zanimljivo, onako to bi, ako možete to objasniti, kako to funkcionira? Znači, predsjednik vlade, vidimo da bez obzira koji saborski zastupnik mu se jave, ako mu ne odgovara pitanje, on izvuče cijeli niz nekih podataka koji bi mogli biti, po njegovom mišljenju, kompromitirajući za tu osobu, za tog zastupnika i na taj način zapravo želi obezvrijediti njegovo pitanje. Ne? To mi podsjeća, i sad, ili Andrej Plenković ima toliko odličnu memoriju da može sve popamtiti, jer to mi podsjeti, znate onaj strip Alan Ford, onaj lik broj 1, koji uvijek ima onu crnu knjižicu, pa je o svakome izvukao i mogu u svakom trenutku znati sve detalje kompromitirajući iz nečeg života. Kako on to, da li to njemu službe neke pripreme za svakog zastupnika, pa on čim se neko javi, to odmah klikne, odmah mu se to otvori, kako to ide? Evo, dakle, i to je očito također jedna mala hibridna operacija, kako on to radi. Naime, saborski zastupnici moraju, čini mi se, dan ili dva ranije točno reći kome će postaviti pitanje, ali ne koje pitanje. I onda, naravno, ja sam najavio da ću postaviti pitanje predsjedniku Vlade Republike Hrvatske. I zanimljivo je taj međupotez koji se povuče, naime, prije nego on odgovori na moje pitanje, javi se obično jedan zastupnik HDZ-a, kao i u ovom slučaju, koji ima isto tako pravo, nekako povreda Poslovnika ili nešto, pa mu daje vremena da on na mobitel može dobiti nekakav naputak, a vjerojatno je neke stvari pripremio i prije. Popis je pitanja, ko će postaviti pitanje, dakle, pa onda... On ne zna koje će biti pitanje, ali pripremio dakle, osobe, nekakve vjerojatno ovaj podatak o udrugama, to je nešto već vjerojatno prije pripremio, a ovo je bio, dakle, eksplozija, rekao bih, spontanog napadaja, bijesa, gubitka potpune kontrole, primitivizma kakav nije bio viđen, gdje se obrušio, jedno 3 puta je rekao da ne zna kom je i koja povjerenstva davala diplome, on uopće ne razumije, iako je navodno neki magistar, uopće ne razumije ovaj status najvišeg ranga znanstvenoga kojeg sam ja, dakle što znači doktorat, na koji način se on stiče i zapravo nije pokušao uvrijediti samo mene, nego je uvrijedio zapravo cijeli znanstveni sustav
jer iznimno je rigorozno doktorirati, obraniti doktorat i kasnije sve procedure. Najprije prolaze nekakav sinopsis gdje povjerenstvo na odsjeku, pa na fakultetu, pa na sveučilištu to brava gleda, pa onda imate mentora, pa opet kod obrane toga prolazi se ta višestruka procedura. Znači on je izrazio nepovjerenje, a ja sam to obavio, dakle, davno prije 20-ak. Ali tu tužba neka ne funkcionira kad svi imate zastupničke imunitete. Ne, ali zanimljivo je to da on dovodi mene u pitanje u trenutku kada je protiv njegovog ministra znanosti pokrenuti su i izvidi upravo zbog toga što je, dakle, prekršio zakon, znači činio kriminal da bi znanstveno napredovao, problematičan je njegov doktorat i o tome su pisali mediji. A mene koji sam zaista jedan od najproduktivnijih i znanstvenika i sveučilišnih profesora, po statusu, i to se lako da provjeriti, jer to su sve javni podaci, dakle pokušao sa tim besramnim lažima, rekao bih, govoreći meni da ja lažem, da sve što govorim da nije istina, da su to izmišljotine i da on ne zna ko to sve priprema. Dakle, to treba poslušati, dakle, to što je sve izrekao, dakle, krajnje nepovezano, znači nepripremljeno, s time da je rekao da uopće ne zna ko sam i što sam, a onda je počeo govoriti nešto kao što navodno zna. Znači, bit će zanimljivo u ovom sazivu Sabora. Recite, što se to dogodilo, vaš bivši kolega stranački Stjepo Bartulica, izabrani zastupnik Europskog parlamenta, pojavio se jedno veće u Ferrariju sa jednim vozačem koji ima određenu biografiju i sad su krenule razne reakcije od onih medijskih, ali ono što me najviše iznenadilo je reakcija predsjednika Domovinskog pokreta Ivana Penave, koji je na sve to onako krenuo u jedno javno raščišćavanje. Pa mi je jasno zašto su krenuli javno, zar nije to trebalo, nekako mi izgleda logičnije da su to mogli u 4 oka negdje pokušati riješiti, o čemu se radi. Što se to događa u Domovinskom pokretu? Pa evo, ja ne znam što se događalo u Domovinskom pokretu, ali sigurno da je to jedna od manjih posljedica svega što se događalo u trenutku kad je Domovinski pokret prebrzo, bez ikakvih pregovora, sporazuma, olako, mislim da smo to isto imali u vašoj emisiji, zapravo ne znam zbog čega, zaista najiskrenije ne znam zbog čega žrtvovao Domovinski pokret da bi spasio ne HDZ nego Andreja Plenkovića isključivo. I tu je negdje došlo do razlaza između mene i Domovinskog pokreta, jer sam ja ostao čvrsto na narativu koji je zagovarao Domovinski pokret i svemu onome što ja godinama čitam i pričam, govoreći o veleizdajničkoj strukturi koju u Hrvatskoj nije započeo Plenković, ali on ju očigledno dovršava, i za to je izneseno puno argumenata, i kad je DP došao u tu poziciju, nesvjestan što će se, rekao bih, događati, barem iz onoga što sam ja komunicirao tih 5-6 dana između davanja potpisa Plenkoviću da može ići kod Milanovića po mandat, pa onda jedno 5-6 dana kasnije je sazvan Sabor gdje je bilo ključno dignuti ruke za tu takozvanu Plenkovićevu vladu. Ja sam do zadnjeg dana pokušavao, rekao bih, spasiti stranku u kojoj sam bio, jer glavni cilj, to je ne samo mišljenje mene, nego nekih ostalih iskusnih i obrazovnih ljudi u DP-u, to smo imali i na jednom predsjedništvu, dakle, gdje su otvoreno, kao ja, govorili da je zapravo glavni cilj svega što se usmjerava prema Domovinskom pokretu eliminirati Domovinski pokret kao dugoročnu opasnost svim najezdama globalističkim i velikosrbijanskim, jer se percipiralo da ta mlada stranka nije pod kontrolom, barem ne pod potpunom kontrolom, i da bi, obzirom na sve što se događalo i pogotovo nakon Lisinskog, gdje se demonstrirala ta organizacijska moć i potencijal DP-a, prepoznato je to rade struka, ja sam se i time bavio, dakle, i koja struka? Hibridne struke, dakle, ja sam vodio i centar, godinama vodio sam u našem najjačem institutu Pilar, centar za istraživanje mira, rata i terorizma, dakle, hibridne operacije. Isto tako u ratu sam odrađivao neke stvari poslije toga. Dakle, to je, rekao bi, školski, iskustveno su mi poznati ti mehanizmi. Drugi cilj je svakako bio spasiti Plenkovića kao trenutno, ali cilj je bio eliminirati Domovinski pokret i sve što se događa sa Domovinskim pokretom, uključujući i ovo što bi prošlo bezbolno da se Domovinski pokret znao prema tome postaviti, uključujući ovo što ste vi rekli. Međutim, očito da su bili, da je Domovinski pokret, odnosno ljudi koji su pregovarali, bili su načeti u tom nerazumljivom potpuno popuštanju Plenkoviću. Ja ne znam što je na to utjecalo, prije ili kasnije će vjerojatno to izaći, i tu je slomljena kralježnica. Ovo su samo posljedice, ta, kako Njemci kažu, Fleisch mašina,
u koju se ušlo, ona dalje melje Domovinski pokret sa tim jednim slučajem koji je mogao biti čak i benigan, bez obzira na sve ovo što se poslije otkrilo. Tu su povučene izjave čelnih ljudi, bilo je kontradiktornih izjava i slično. Gospodin Bartulica sigurno nije postupio korektno, tu je, rekao bih, opravdano. Gospodin Penava, mi smo na predsjedništvu, kad sam ja rekao da neću dati potpis Plenkoviću, jer gospodin Penava je po meni častan čovjek, onda je on lijepo rekao, i što sam ja i prihvatio čak, da će on morati postupiti, odnosno da će angažirati etičko povjerenstvo. Ja sam rekao da to razumijem, zbog da se očuva kohezija stranke i tako dalje, ali sam rekao da obzirom na moje iskustvo i status koji imam desetljećima, koji izgrađujem u ovom suverenističkom hrvatskom domoljubnom smislu, da jednostavno ne mogu to preskočiti i da razumijem i prihvaćam sankciju. Tako da, recimo, najveće je čudno to, dakle, kad je gospodin Penava rekao da se danima njemu gospodin Bartulica ne javlja, kao čelniku stranke, a sigurno mu je bila dostupna ova činjenica. Dobro, i Penava je prozvao, znači, Bartulicu da se ispriča, jer je u Ferrariju, dakle, zbog vožnje u Ferrariju, ovakvoj nekoj situaciji, osoba poput vozača Ferrarija, očito radi se o Ivku Mariću koji ima iza sebe određene presude, kaže da to nije dio svjetonazora jer vrijednosnog sustava Domovinskog pokreta, da je Bartulica tu prešao Rubikon i najavio da će, ako Bartulica to napravi, on Penava povući određene poteze ako se Bartulica ne ispriča. To je ali zašto je to išao javno govoriti? Onako dosta jedna žestoka, oštra reakcija. Ne znam, ali rekao bih ne samo po tome, nego i po drugim potezima. Mislim da i zastupnicima i članovima DP-a nije lako, obzirom na sad sve ove daljnje manipulacije u koje upadaju u toj, baš ću je nazvati tim izrazom, fleisch mašinom, dakle mašinom, odnosno strojem za mljevenje mesa. Kad uđete, to je zaista posjeća simbolički na ono kad stavite meso i počnete mljeti, i kad se to počne vrtiti, onda ako pristanete ući u to, onda vam nema spasa, tako da je to, rekao bih, isto gubitak neke samokontrole, i da je situacija bila, recimo, redovita, onda bi se to najprije riješilo na razini stranke, izašlo bi se sa jednim priopćenjem i to ne bi izazvalo takvu zbrku, a tu su se svi mehanizmi, instrumenti koji su zaduženi za mljevenje Domovinskog pokreta, dakle, postupili na način na koji postupaju i postupat će tako dalje, bez obzira što rekao gospodin Bartulica ili neko drugo. Zanimljiva je reakcija Marija Radića, drugog čovjeka u Domovinskom pokretu, koji je podržao sve ovo što je Penava rekao, ali je prebacio odgovornost na Velimira Bujanca, urednika, voditelja emisije Bujca. Kaže Mario Radić da prema informacijama s kojima on raspolaže, da je te ljude koji su vozili Bartulicu, da je to sve organizirao Velimir Bujanec i da je to za njih neprihvatljivo, da oni ne mogu stati za takvog ponašanja. Kako to da je sad... Dakle, tu se sad otvara, kako bih rekao, jedna linija neke neraščišćene situacije Penava Radić prema Bartulici, a sad isto, Radić otvara i prema Bujancu. Pa ne znam, vjerojatno će netko od njih nekom prigodom, možda i u vašoj emisiji, reći te detalje, mi možemo samo nagađati, jer ja to gledam opet šablonski, školski, kako se to događa. Dakle, u pravu ste, dovoljno dugo ste u medijima i u javnom životu kao i ja, da se to rutinski inače rješava unutar stranke, a onda se izađe sa nekakvim zajedničkim priopćenjem, s time da ja sam određenim medijima i pisanim putem dao baš odgovore na takva pitanja, gdje su pitali kako ja tumačim taj potez gospodina Bartulica. Rekao sam naravno da on nije prihvatljiv, bez obzira što je on znao ili nije, što je mislio ili nije mislio, ali sam rekao da je to zapravo benigan problem u odnosu na cijelu korupcijsku strukturu u Hrvatskoj, koja, jer ne zna uopće gospodina Marića, niti je on neka istaknuta javna osoba, što se događalo u tom procesu, a dakle koji je povod, koji je motiv, to uopće ne znam, ali to je jedna marginalna pojava u odnosu na druženja koja se događaju na najvišoj korupcijskoj pljačkaškoj razini u Hrvatskoj, u pozicijama moći, to znači politika, pravosuđe, mediji koji organizirano zapravo pljačkaju Hrvatsku, vlasnici te korupcijske hobotnice, druže se neprekidno međusobno, sjetimo se samo Janafa, kluba i slično, i šta se dogodilo, nije se ništa dogodilo. A sada u jednom slučaju koji je se mogao dogoditi zaista, ajmo to tako reći, spontano, događa se to, s tim da je opet neusklađeno, i što su mediji zabilježili i komentirali, opet pretjerano, da je gospodin Radić naravno u tom interregnu prije ove izjave da očito nađu neki zajednički jezik ili bar pokušaju da ga nađu u prvi čas,
on i gospodin Penava, zna se da je on i u Bujici nastupao, da je podupirao također to što je gospodin Bartulica došao sa Ferrarijem i slično. Tako da, nažalost, sva logika događanja u DP-u nakon te, rekao bih, teške strateške greške dajući jednom čovjeku za koje su se suglasni bili sa mnom, sve što ja javno govorim, dakle to je govorio i DP, pa možda opet da podsjetimo, i to ne govori samo DP ili ja, dakle to govore stručnjaci, pa u nekom najvažnijem pitanju, to je identitetsko pitanje, ja sam uvijek isticao u kampanji prije toga, pa i danas, evo to valja ponoviti, kad se radi o nečem dugoročno najvažnijem, to je dakle Istanbulska konvencija, da su se o tome očitovale dvije najvažnije hrvatske institucije, ona ključna, najpametnija, znanstvena, kako bi rekli, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti i Katolička crkva, odnosno Hrvatska biskupska konferencija je vrlo jasno i otvoreno, a one su inače suzdržane, su rekle da je to prava katastrofa za hrvatsku budućnost, s obzirom šta se sve iza toga valja. Znate šta, kako meni izgleda ova situacija? Gospodin Ivko Marić je, ako se ne varam, ugostitelj. Sad, jesu li bili kod njega ili u nekom drugom lokalu, pretpostavljam da su oni bili negdje na nekakvoj večeri, kad su izašli rezultati, s obzirom na sve ono što je Bartulica pretrpio, koliki su bili napadi, dogodio se tako kako se veli, kopernikanski obrat i sad je to vjerojatno bilo jedno slavljeničko raspoloženje. Ja mislim da su oni htjeli tu možda se malo našaliti. Evo. Dakle, da nije tu bilo ništa, nikakve zle želje da se, ne znam, nekoga povrijedi, ponizi. Ne. Možda je to malo nespretno u konačnici, ako je to javnost krivo prihvatila. Sve skupa je moglo završiti, evo, sa nekakvim objašnjenjem, ajde, nisam htio da to tako ispadne. Dakle, čini mi se da je predimenzionirano sve to skupa. Naravno, upravo to govorim. Dakle, pored svega što se događa u Hrvatskoj, dakle, te sprege na najvišoj institucijskoj razini, dakle, izvršna vlast, pravosuđe, mediji i privatni interesi su umreženi u Hrvatskoj. Iz dana u dan smo mogli pratiti, sad se to još uvijek medijski, ali ponovo će krenuti ta lavina javno, par mjeseci uoči kampanje, budući su također mediji, odnosno njihovi vlasnici i urednici, a opet su tu žrtve novinari koji zapravo ne smiju ništa, oni su donositelji materijala, onda neko bira što će s time, a sjetimo se, i to je bilo često i u vašim emisijama, dakle iz dana u dan su bile te pljačkaške sprege koje su zakopavane, novim pljačkaškim aferama koje su se događale u Hrvatskoj. Prema tome, kad gledamo sve to, ovo je krajnje benigno, što ne znači da ja to odobravam, ali govorim u odnosu na to, i onda se sad, naravno da je DP pod potpunom prismotrom, pogotovo kad se shvatilo da se bez njega ne može, da je takva, evo, dogodila se slučajno, a to se rijetko događa situacija, da zaista nitko nije mogao, dakle, ni jedna strana od te dvije osnovne strane u hrvatskoj vlasti nakon izbora nije mogao dakle, donositi ključne odluke, dakle, ustrojiti vlast bez DP-a. Dakle, kad se napravila ta prva strateška pogreška, jasno da je DP bio pod velikim nadzorom i sada svaka sitnica, kao što vidimo, postoje stručnjaci, to se tako radi u medijima i drugdje, koji, dakle, od ničega, dakle, ili od buhe, kako se to kaže, stručno rade slona, a s druge strane u DP-u je taj proces određenog neznanja, neiskustva i ušli su, dakle, u taj stroj za mljevenje i vidi se da ne znaju kako u tom trenutku postupati. Kad govorite o stroju za mljevenje, ima jedan detalj koji možda nije baš tako sitan, naime, pitanje izbora predsjednika saborskog odbora za ljudska prava i nacionalne manjine. Dakle, prijepor je bio Milorad Pupovac, da ili ne. Ljudi iz Domovinskog pokreta su više navrata javno se izjašnjavali da ukoliko preglasavanjem ipak, znači ako je SDP recimo dade potporu pa Pupovac bude izabran, da oni izlaze iz vlasti. To su više puta govorili, međutim sad je zadnja informacija izišla da oni neće glasati. Po sad, ako Pupovca neko izabere, oni tu kao da pokušavaju Poncije Pilatovski ruke oprati. A sad Velimir Bujanec je na svom Facebook profilu napisao nekoliko statusa, evo recimo nekoliko objava gdje komentirao je, dakle, tu situaciju kako će DP se postaviti ukoliko Milorad Pupovac bude izabran na mjesto predsjednika tog odbora. Evo jedan status, kaže Bujanec, ljudi se drže za riječ, a stoka za rogove. DP je obećao SDSS neće biti dio vlasti, ostane li Domovinski pokret u Hrvatskoj državnoj vladi nakon što eventualno HDZ i SDP izglasaju Pupovca za predsjednika saborskog odbora. To bi bilo suprotno iskazanom povjerenju od strane glasača i ne bi moglo se drugačije opisati nego kao
postizborna prijevara, kaže Bujanec. Nastavlja, pojedini zastupnici Domovinskog pokreta javno su više navrata obećali, pa čak i u Bujici, da Pupovac i SDSS neće i ne mogu biti dio vlasti. Držimo za riječ DP, završava status Velimir Bujanec. Je li se tu sada oko te situacije, jer sada Bujanec inzistira da ljudi iz DP-a održe neke ranije svoja načela koje su javno izgovorili, a čini se kao da se dogodio neki zaokret. Je li tu možda sad stvar prijepora? Dobro, sve je to dio ovoga stroja za mljevenje, ali znadete i vi, kao ja sam bio u puno emisija gospodina Bujanca i on je sigurno jedan od najdugovječnijih, najmarljivijih, dakle svatko može zauzeti naravno stajalište o njemu, misliti što god hoće, ali on je iznimno uspješan novinar, 3 emisije tjedno voditi, raditi priloge, to je iznimno naporan i zahtjevan posao i nema nikakve tajne da Velimir Bujanec zastupa vrlo jasnu političku, suverenističku hrvatsku agendu. Sad naravno možemo reći je li on to mogao bolje, lošije, kako radio, ali ovo što je on rekao, dakle, je zaista istina, ne samo u toj emisiji koju on vodi u Bujici, nego i u svim drugim emisijama na Z1 i zapravo svim drugim javnim nastupima, uključujući kod vas svih članova DP-a. Dakle, bio je upravo takav narativ, s time da je upravo to odnos prema SDSS-u i Možemo je bio ključni i u izbornoj kampanji i prije, iako ni on nije bio do kraja razrađen, kao što vidimo, sada se odustaje od toga, ali sve skupa, zapravo žrtva najveća svega toga biti će DP. Mislim da bi bila velika greška kad bi se žrtvovalo privremeno gospodina Bujanca, koji zapravo kao novinar radi svoj posao transparentno, otvoreno i jako dugo traje kad se tiče hrvatske javnosti, ima sigurno brojnu svoju vjernu publiku jer je ostao dosljedan. Tako da je i on očito, da bi zaštitio sebe i sve što radi, se jasno očitovao oko toga. Je li moguće, s obzirom da je nakon što je formirana koalicija DP-HDZ, u emisiji Velimir Bujanec je više puta znao i napadati dalje Plenkovića i tako dalje. Je li moguće da se dogodio nekakav razgovor između vodstva HDZ-a i vodstva Domovinskog pokreta, pa da su oni njima rekli, slušaj, sad ste dio vlasti, nema više smisla da napadate predsjednika vlade, odnosno tu vlast, jer sad smo svi zajedno dio toga, a da je onda u tom smislu se sve ovo skupa dogodilo i da će možda Velimir Bujanec biti nešto, kako se kaže, Pedro, dakle žrtva koja će biti ponuđena i koja bi onda kao takva riješila ovu jednu čudnu situaciju koja se događa između Bartulice, Penava, Radić, HDZ, Plenković i tako Pupovac. Očigledno je da ide u tom smjeru, ali evo, i to je vrlo moguće, a kažem opet ne znam detalje, ali iz ovoga svega što se vidi javno otprilike izgleda da stvar ide u tome smjeru i evo mogu reći da bi to sigurno bila greška DP-a. Prvo, ako i žrtvuju Velimira Bujanca, to sigurno neće spasiti DP, odnosno može ga spasiti nekoliko dana, jer očito da je taj stroj pokrenut i on je fokusiran sada, dakle to je cijela kampanja i glavni državni problem jest upravo ovo što se događa u DP-u. Tako da mislim da bi bila pogreška, a i ovo što ste pitali, dakle, je li to moguće, dakle, evo, ponavljam, to je očigledno da ide u tome smjeru. U još jednom statusu nešto je komentirao Bujanec, kad se s onim Ferrarijem autićem igrao, kaže, mišljenje lijeve kamarile me ne zanima, još manje, i sad pazite, politički budala kojima Soroševci tragično manipuliraju. Dakle, ko su te političke budale? Što misli na kog je tu Bujanec mislio? Stvar je u Hrvatskoj, kad se radi o toj cijeloj veleizdajničkoj strukturi, prvo ono se rasprostranila kapilarno. Uvijek ta okupacija hibridna počinje od vrha i onda preuzima institucije, dakle, do kapilarne one razine, kad se radi, dakle, do dna institucija, do portira, rekli bi kad se radi o institucijama, kad se radi o
piramidi vlasti od vrha vlasti gledajući državu do one najlokalnije. Ili kad se to rasprostrani na sva ta ključna mjesta, onda se demonstrira ta snaga koju ja, evo i u ovom pitanju sam kratko definirao, a možemo, dakle, danima o tome ja mogu vrlo stručno pričati, elaborirati, donositi znanstvene članke, knjige, ne samo svoje, nego iz Hrvatske ili iz svijeta i slično. Dakle, nedvojbeno da se radi o globalističkoj strukturi, pozicijama moći koje već odavno, ja naime desetljećima predajem i najnoviju svjetsku povijest upravo gdje je naglasak na procesu globalizacije, europskih integracija i svega ovoga najnovijega, pa je dovoljno naglasiti i ponoviti nešto što ja volim često ponavljati. Dakle, u američkoj literaturi, dakle u SAD-u, već prije 2-3 desetljeća je u znanstvenoj literaturi potpuno jasno elaborirano do detalja činjenica osnovna, strateška, da institucije Sjedinjenih Američkih Država ne služe građanima SAD-a, nego da služe multinacionalnim kompanijama, odnosno globalističkim organizacijama koji imaju sjedište u Sjedinjenim Američkim Državama. Kad je tako u najmoćnijoj i najuspješnijoj, najdemokratskoj, možemo reći, državi u svijetu, onda možete misliti gdje je to u jednoj od najkorumpiranijih država u zapadnom svijetu, a to je nedvojbeno Hrvatska, prema svim stručnim mišljenjima, dakle europskim, makroekonomskim u Hrvatskoj, onda možete misliti dokle to došlo, taj proces u Hrvatskoj, dakle tih globalističkih struktura koje okupiraju zapravo državu, institucije. I naš poznati politolog gospodin Miladović je to dobro politološki definirao, zarobljena država. Dakle, Hrvatska je u punom smislu zarobljena država od s jedne strane globalističkih struktura kojima je glavni instrument na ovim prostorima već nekoliko desetljeća, dakle ponovno Srbija. Dakle, taj svijet je ponovno integriran i vjerojatno će prije ili kasnije namjera da to dobije i tu političku formu. Dakle, nikada u drugoj Jugoslaviji, da ne idem u prvu, medijski, javni, kulturni, obrazovni, znanstveni, gospodarski prostor nije toliko jugoslavenski integriran kao što je integriran danas. Sjetimo se onih 500-tinjak studenata prava koji su nedavno, to je jedna od afera, koje ste, mislim, i vi spomenuli u nekoj svojoj emisiji, ali 3 dana iza toga se to zaboravi jer išlo su 3 nove afere. Ili kad gledamo to bratimljenje, kad gledamo športske lige, kad gledamo informativni prostor koji je ključni u masovnim medijima, dakle mi točno znamo tko s kim u žutom smislu se dakle druži, spava, pari se i tako dalje, negdje u Nišu, Beogradu, Novom Sadu, a pojma nemamo šta se događa recimo u Mariboru, Ljubljani koji su 100 km od nas i u zajedničkoj su državi. Da ne govorim koliko nam je informativno daleka Mađarska, Austrija, recimo Graz koji je 160-70 km, nekakav Trst koji je 200 km, dakle mi ništa ne znamo što se tamo događa politički važno, a kamoli u ovom maskulturnom informativnom životu. Kažete hibridni rat, da bi ovakva jedna situacija, o čemu govorim, čudni prijepori koji se događaju unutar vladajuće koalicije, bili dio hibridnog rata, spomenuli ste globalističke, ali neke srpske silnice, obavještajne ili kakve već krugove, pa možete to malo pojasniti i što bi oni htjeli, ne? Je li Pupovac samoinicijativno odlučio se prihvatiti kandidaturu jer shvaća da će tu izazvati krizu koalicijskih partnera, ne? Ili je to slučajno ispalo tako? Pa ja sam već nekoliko puta javno rekao da kad gledamo strukturu vlasti u Hrvatskoj, naravno da i u strukturi vlasti uvijek postoji nekakva međusobna konkurencija, poslovna, osobna, što je, rekao bih, ljudski i razumljivo, do neke razine. Kad gledamo HDZ, dakle, on je prepun interesnih klanova, bilo po regionalno ili dakle, po vertikali i horizontali, kako se to kaže, i tu svatko brine o sebi i to podsjeća na jednu feudalnu anarhiju, što se školski nekada učilo, čak u srednjoj školi, a pogotovo na fakultetu, gdje zapravo svatko brine o svom feudu, ajmo to tako reći, i sve što radi izvan tog feuda zapravo podređeno i tim interesima. Dakle, tu su pobrkana ljestvica vrijednosti, dakle, one opće državne vrijednosti su podređene nekakvim regionalnim, zavičajnim ili drugim klanovskim partikularnim interesima. Taj proces u Hrvatskoj, i kad gledamo i HDZ, pa i SDP, možemo vidjeti taj rasap koji se događa, a s druge strane najjača struktura unutar toga sustava, nedvojbeno je ta velikosrbijanska struktura koju simboliziraju dvije osobe, dakle Milorad Pupovac i cijela struktura koja se veže na njega i naravno Porfirije koji već ima tu jugoslavensku dimenziju, tako da je sad problem Ferrari, Bujanec, ne znam, to je veliki nacionalni hrvatski problem,
a potpuno izvan fokusa ostala jedna silno zabrinjavajuća činjenica prije nekoliko dana, dakle deklaracija srpskog sveta, jel? Dakle, i to su svi srpski mediji objavili, mislim da u nijednom hrvatskom nisam vidio taj tekst, to je zapravo novi memorandum, jel, na velikosrbijanskom tragu, a iza svega toga organizacijski je stajala vlada, dakle izvršna vlast, to znači sve institucije u državi Republici Srbiji i Republici Srpskoj, a glavna simbolička osoba, ponovno kao i 90. godina, sjećamo se Gazimestana i slično, bio je Srpska pravoslavna crkva, odnosno Porfirije, tako da su i Vučić i Dodik i svi ostali ljubili ruku, jel? A znamo što to znači. Ljubili, dakle, to je politička deklaracija, dakle, srpskog sveta, jednako kao što je bio memorandum, jel, 86. godine, s time da je ono sada retorički prilagođena novim narativima, tamo se pozivaju, dakle, to je vrlo opsežan tekst po točkama, ali ga treba vrlo pozorno čitati, niko o tome ne govori. Što to znači? Nešto je malo bilo da osuđuju Jasenovac, dakle, da traže... Ne, ide sad taj novi, naime, cijela operacija ide, ja to pratim kako sam magistrirao na toj temi prije 26-7 godina na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, dakle nastavnika Jasenovačkog mita, pratim te procese, jer potpuno su mi jasni, s time da spomen područja Jasenovac je glavna neprijateljska hrvatska institucija i sada nakon ove rezolucije Generalne skupštine vezano za UN-a, vezano za Srebrenicu, oni su već pokrenuli sve mehanizme kulturološke, znanstvene, političke, medijske, vjerske, gdje će i to uspješno zahtijevati, jer se tome niko ne suprotstavlja, nego zapravo institucije u Hrvatskoj veleizdajničke pomažu u tom smislu, oni će da prekriju, a to je njihova stara strategija, da prekriju, dakle, zločin u Srebrenici, oni će sada inzistirati na isto takvoj rezoluciji i lobirat će za nju, već debelo lobiraju, o Jasenovcu, jel, u Drugom svjetskom ratu, i onda će Srebrenica pasti u zaborav. Zabrinjavajuće je što na tome najviše rade institucije u Hrvatskoj, jel, što bi rekli skraćeno orjunaške i četničke, jel, koje su, kao što kažem, dakle, već u Hrvatsku državu infiltrirane do kapilarne lokalne razine. Simbolički je možda hrvatskoj javnosti to prepoznatljivo u 40 takozvanih kulturnih centara, koji me podsjećaju na jedan moj davni tekst tamo iz druge polovice 90-ih, gdje sam u jednoj našoj masovnoj tiskovini, govoreći kao sudski ekspert o tome, stavio jedan naslov na jedan tekst da se shvati da iza srbijanskih akademika stižu srbijanski tenkovi. Dakle, to je jedno ključno sigurnosno političko pitanje u Hrvatskoj, pogotovo nakon ove deklaracije, jel, koja je, to treba pročitati u kojem ambijentu, kako, a dovoljno je pročitati nju samu, međutim o tome se uopće ne govori, nego kažem, dakle, sada je problem je li gospodin Bartulica došao u Ferrariju, ko je bio s njim u Ferrariju, jel, tih, ne znam, sat, pola sata i slično. To je tipična, kako sociolozi i politolozi kažu, promjena fokusa, odnosno promjena, dakle, usredotočenja pažnje i pozornosti na nebitne stvari da bi se prikrile neke druge bitne stvari. Ja. Preusmjeravanje. I to je isto tako jedna od hibridnih metoda. Ja. A dobro, recite, s obzirom da su i Plenković i Pupovac dugogodišnji politički partneri, pa što mislite, zar nije Plenković bio u mogućnosti da pristupi Pupovcu, da on kaže, slušaj Milorad, ajde pusti nas sad tu, nemoj se kandidirati za taj saborski odbor, vidiš da će nam to stvoriti probleme u koaliciji, pa budemo to već nekako riješiti. Zar nije bio u toj mogućnosti, ili ako je bio u toj mogućnosti, a to nije napravio, je li moguće da onda on sad zaista želi na neki način, kak je svojevremeno Slaven Letica, pokojni ovdje znao govoriti, pokušava Domovinski pokret dresirati pomoću političkih elektrošokova, a to bi bio jedan od tih elektrošokova političkih. Ne, evo, medijske emisije su prekratke, a moramo dosta toga široko obuhvatiti, ali koliko god to možda nekima bilo nerazumljivo, ali preporučujem, dakle, višegodišnje moje nastupe kod vas, kod Bujice, pa onda na raznim portalima ima tekstova, ima znanstvenih, većina toga je dostupno. Simbolički, ovako pojednostavljeno treba reći da, dakle, glavni moćnik jest, kad već to personaliziramo, jest Pupovac, a ne Plenković. I moglo bi se reći da je, bez obzira koliko je Plenković kao politička osoba toga svjestan, dakle, mi govorimo o njemu sada kao političaru, ne ulazimo u njega
privatno, osobno, intimno i tako dalje, ali i to ima tu sigurno, ni to nije nebitno, ali govorimo po onome što je potpuno vidljivo, jel? Sjetimo se kad je uopće počela ta priča, kad je DP postavio ne uvjet, nego preduvjet da bi se uopće počelo nešto razgovarati ili eventualno išlo u koaliciju, da je preduvjet bio da se odustane od Pupovca. I dakle, nije se nikada odustalo od Pupovca, to sam ja i u vašoj emisiji nešto o tome govorio, a i u nekim drugim emisijama su drugi govorili. Dakle, sjetimo se tada ima čak i u tiskanim, odnosno ovim portalima, to znači elektroničkim medijima, tekstualno ima, gdje je gospodin Pupovac istupao, dakle, i na ovim dakle, vizualnim medijima, znači, ali u tiskanom obliku imate ono sa vatrom i vodom, jel? Dakle, i bilo je to toliko transparentno, jel, da je to bila obična prijevara na koju su nasjeli, iz kojeg razloga ne znam, pregovarači DP-a, jel, tvrdeći da je se odustalo od Pupovca. Od Pupovca se nikada nije odustalo. Jel, ko to ne vjeruje, neka pročitate neke tekstove Vatra, voda, Pupovac, stavi na Google, pa će vidjeti, do detalja je sve, dakle, transparentno jasno. Pa, zašto je to jasno? Jel? Zbog toga što u hibridnom ratovanju, dakle, prikrivate svoje ciljeve dok osvajate vrh, ali kad se proširite do kapilarne razine i kontrolirate piramidu, vi to radite transparentno. Zašto? Da biste ohrabrili tu cijelu piramidu i da ona ne bi pucala. Ideja, odnosno inicijativa, odnosno činjenica da Pupovac bude predložen za predsjednika saborskog odbora, je li to došlo od Milorada Pupovca ili od Andreja Plenkovića? Čija je to ideja? Pa evo, naglašavam, ako bi se već moralo gledati crno-bijelo, a ne možemo drugačije medijski, onda nedvojbeno da je šef, gazda, odlučujući čovjek Milorad Pupovac, a ne Plenković. To se može vidjeti i po narativu, s tim da je Pupovac uvjerljivo obrazovaniji, iskusniji, treniraniji, ako ćemo tako reći, od nedorasloga potpuno Plenkovića, što se vidjelo, evo, jučer, što se jučer vidjelo, dakle, kad ste vi vidjeli Milorada Pupovca da je on izgubio samo kontrolu, jel? Uključujući na najosjetljivijim pitanjima kad ga se pitalo, a bit će meni prigode u Saboru, dakle, vezano za doktora Šretora, ali ne na ovaj naivni način kao što ga se do sada pita, za onih 11-12 tisuća pokrštene djece, da ne govorimo, dakle, njegov ujdi, Kumrovečku školu. Dakle, on je izgrađen čovjek koji transparentno zastupa te interese. Znači, mislite da Srpska obavještajna služba i druge institucije koje rade na projektu Srpski svet, znači ponovo memorandum 1, memorandum 2, dakle svi planovi od Garašina nadalje nije se od toga odustalo, dakle da se stvori ta jedna velika Srbija, da je zapravo Milorad Pupovac na neki način eksponent te politike i on to obavlja u Hrvatskoj u nekakvoj koordinaciji ili partnerstvu sa nekim političkim opcijama u Hrvatskoj. Evo, da ne bi bilo da opet ja nešto ekskluzivno govorim, nešto nerazumljivo, evo, tu ću podsjetiti, a većina se toga sjeća, dakle, da je određene kvalifikacije u tome smislu o Pupovcu kao etnobiznismenu izrekao i Ivo Josipović kao tada u statusu predsjednika države, a znamo da je i Josipović dio te strukture, tako da je i među njima bilo određenih tih konkurentskih odnosa. Sjetimo se, dakle, važnog veleizdajničkog posla kojeg je Josipović obavio, a koji je javno poznat, dakle, da je on odavao kao predsjednik države državne hrvatske tajne, odavao je srbijanskom ambasadoru Cvjetićaninu, koji je to naravno poslije iz svojih razloga objavio, ili još katastrofalniji posao da je Josipović u statusu predsjednika Republike Hrvatske bio prvi političar koji se usudio otići u Banja Luku i dati otvoriti legitimitet Miloradu Dodiku, koji je danas sasvim uobičajen, ravnopravan političar. A to je, dakle, omogućio također Josipović. Ili najveće žrtve svega toga što se događa zapravo jest većina etničkih Srba u Hrvatskoj, kojima Hrvatska država izdvaja značajne količine novca, međutim oni nikada ne stižu do njih, pa je povodom toga predsjednik Srpske pravedne stranke, moj prijatelj gospodin Vlahović, kojega se zaustavljaju u javnim nastupima i slično, iako ima i stranku i Hrvatski je domoljub i tako dalje, dakle, on je podnio niz kaznenih prijava protiv te strukture, da ta etnobiznis struktura zapravo uzima njima, dakle, srpskoj manjinskoj etničkoj zajednici, novce koji njima pripadaju. I valja posjetiti opet, dakle, ne, samo malo, dakle, još dvije činjenice, valja to uvijek naglasiti, dakle, statistički gledano, većina pripadnika srpske manjinske etničke zajednice u Hrvatskoj je lojalna bila Hrvatskoj državi u tom najdramatičnijem
najtraumatičnijem razdoblju, dakle nisu nasjeli na srbijansku propagandu. Drugo, određeni, ne, to treba ponoviti, dakle, druga stvar, dakle, da je određen broj su hrvatski dragovoljci koji su branili domovinu Hrvatsku. A zapravo sada čitavu ovu operaciju strukturu vode oni koji su pucali u Hrvatsku. Je li Milorad Pupovac, ono što sa strane pitan, je li on eksponent te politike, tog plana stvaranja neke nove velike Srbije koja se sad naziva Srpski svet? Je li on eksponent? Nedvojbeno, dakle to je nedvojbeno. Mislim da evo, samo iz ovoga što sam ovdje rekao, dakle da je to potpuno nedvojbeno, da je to ta struktura, kažem, upozorava na tekstove. Kakva je uloga Andreja Plenkovića u tom planu? Zna li on za taj plan? Je li ga on, kako se on postavlja prema tom planu? Pustimo sada koliko su tu utjecali određeni centri moći koji stoje za njega, recimo francuski, dakle uvijek treba naglasiti činjenicu da su dva ključna čovjeka u Hrvatskoj državi i u izvršnoj vlasti koji su, rekao bih, moćniji od Plenkovića zbog toga što Plenković kao predsjednik izvršne vlasti mora se slikati, mora ići po stranačkim sastancima, dakle puno vremena troši na ove ceremonijalne stvari. Dakle, šef njegovog kabineta i šef tajnih službi u Hrvatskoj, što se ne događa u bivšim kolonijama, čak jesu strani državljani, što dovoljno govori, koliko je on limitiran, a ovo, dakle, jučerašnji eksces njegov pokazuje koliko je on nedorastao uopće za sve ovo što govorimo, ali govorimo o njemu kao političar. On je figura, dakle, i nevažno je što on zna, što on misli, bitno je što on provodi. A što vi mislite, je li on, provodi li on taj plan, zna li on za taj plan, suprotstavlja se on tom planu? Pa obzirom na njegov strah, sjetimo se, dakle, ne samo ovih političkih stvari, sjetimo se skupine Borg, ja sam o tome pisao jedan feljton, pa njemu preporučujem kako će se valjda sad još baviti sa mnom, dakle, da je tamo 17. u 7 dnevno, u 4 nastavka sam dokumentirao, dakle, mišljenja najistaknutijih pravnih stručnjaka, uključujući 3 ustavna suca, uključujući recenzenta sveučilišnog tog zakona koji je to masakrirao, a ništa nisu usvojili, pa je onda taj recenzent, profesor Petar Miladin, javno izjavio da zaštiti sebe, rekao: zabranjujem da moje ime dovodite u bilo kakvu vezu sa tim zakonom. A ravnateljica Ekonomskog instituta doktorica Vizek je rekla da je to prava makroekonomska katastrofa za Hrvatsku. Kako to povezujete sa Srpskim svetom? Dakle, to je jedna operacija zbog Agrokora koji je zapravo držao hrvatsku prehrambenu sigurnost, ne samo, dakle, prehrambenu proizvodnju, dakle prehrambena sigurnost je ključna ne samo u smislu da imate šta jesti i piti, nego u sigurnosnom i vojnom smislu. Jer vi ako 2 dana ne hranite vojsku, vojska se raspada. Ali kako to povezujete, tu aferu Borg, sa tim planom Srpski svet? Pa dakle, povezujem na taj način što je iz hrvatskog vlasništva, ajmo to tako reći, Agrokor otet protupravno. Iako je većina Ustavnog sudu rekla kako je to sukladno Ustavu. Za nije dalje u vlasništvu hrvatskih, evo sad Pavao Vujnovac je tamo pojavio kao... Sjedište, dakle, u Nizozemskoj... Ali sad Pavao Vujnovac je dobio dozvolu da... Ne, to ne znamo. Dakle, postoji ta prva razina sakrivenih vlasnika, što je također legalno, po zakonski u Europskoj uniji u nizu država, dakle, uključujući kod nas tajna trgovačka društva su nešto što je legalno, dakle, što je dopušteno, s time da to službe, da su hrvatske, to bi sigurno znale i sprečavale i tako dalje, ali govorimo sad o onoj formi legalnoj. Ta prva razina se ne zna, druga razina se zna, treća razina je zapravo u Hrvatskoj, koja provodi zapravo odluke. Da, znači, mislite da je Pavao Vujnovac neka... Ne ulazim sad u Pavao, ne želim se baviti njime, možda samo treba vrijedi istaknuti da je isto zanimljiva činjenica... I on je dobio sad dozvolu da preuzme ovaj paket koji su imali Evropske banke. Pavao Vujnovac je, kad gledamo njegov nastanak i trajanje, dakle, on je samo isturena figura koja će isto u nekom trenutku biti žrtvovana kad bude trebalo, i on nosi taj teret, sigurno ima osobnih interesa, koristi, koje su velike gledajući individualno, ali dakle, beznačajno je to što on dobije, obzirom šta obavlja. Ali valja naglasiti da je DP bio dugo napadan, da je DP ispostava Pavla Vujnovca, međutim, poznato je da je ne znam koliko stotina puta porastala financijska moć Pavla Vujnovca i svega što je povezano, dakle, tvrtki sa njime, a sve to je potpisala vlast Andreja Plenkovića, a ne DP koji nije bio na vlasti. Recimo, to je jedna od zanimljivih činjenica. Bez obzira što je
Pavao Vujnovac, suvlasnik zajedno sa Marijom Radićem, recimo u Peveksu i nekim drugim tvrtkama, ali dakle to silno narastanje Pavla Vujnovca i cijele strukture oko njega i iza njega i ispod njega je dakle rezultat onoga što je potpisala državna izvršna vlast u Hrvatskoj, odnosno Andrej Plenković. Dobro, evo, vi kao povjesničar znate vrlo dobro koliko je puta hrvatski prostor bio izložen raznim tim polukolonijalnim nasrtajima, pa čak i sa strane pojedinih, odnosno dominantnih srpskih, od vladara, političara, partija, poslovnih krugova i tako dalje. A ne samo tu su znali Mađari, Italijani, razni su tu hodočastili i uzimali svoj plijen. Što mislite, s obzirom na ta neka povijesna iskustva, što će se od tog plana o kojem smo sada govorili ostvariti i postoji u Hrvatskoj dovoljno svjesnosti i političke sposobnosti, snage da se tome na neki način odupre Hrvatska država i narod? Stvari su vrlo jednostavne, dakle sve je u rukama hrvatskih građana. Kad kažem hrvatskih građana, bo reći možda hrvatskih državljana, to znači Hrvata koji žive u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i diljem zapadnog svijeta su dakle iznimno uspješni Hrvati i nažalost izvan Hrvatske već živi. To su jasne procjene migrantskih stručnjaka koje počivaju na egzaktnim pokazateljima. Dakle, veći broj Hrvata živi izvan Hrvatske nego što ih živi u Hrvatskoj. S time da je taj danak u krvi stampedo nikada se nije u tim razmjerima brojčano, a pogotovo kvalitativno obzirom na reproduktivnu moć, znači mladi ljudi, drugostručni ljudi, sposobni ljudi u poslovnom razvojnom smislu. Dakle, nikada nismo imali takav danak u krvi kao što smo ga platili u proteklih desetak godina. I zna se na koji način se to potiče. Da, dakle, zna se na koji način se zadržava pučanstvo, dakle, kojim mjerama i slično, da sad ne ulazimo u tu elaboraciju. O tome su puno govorili hrvatski stručnjaci koji se bave migracijama ili multidisciplinarno istražuju, dakle sa motrišta društvenih znanosti, provodena su određena istraživanja na terenu u Njemačkoj. Da. Dobro, da preformatiram pitanje. Znači, kroz povijest bilo je više puta takvih planova i svi oni do sada nisu uspjeli. Ajmo onda to ovako postaviti. Što mislite, zašto i ovaj puta taj plan neće uspjeti? Pa evo, što će se dogoditi? Dakle, nikada Hrvatska, ili ajmo opet reći, hrvatski državljani nikada u povijesti prije 90. Ne samo u prvoj Jugoslaviji, NDH, drugoj Jugoslaviji, koje su bile zapravo totalitarne države, dakle jednoumne države, a prije u Austro-Ugarskoj i ranijim stoljećima postoje taj takozvani imovinski drugačiji, po feudalizmu, dakle po tom krvnom podrijetlu, postoji su ti cenzusi, to znači postoje taj vrlo malobrojni takozvani politički narod. Jel? A nikada, tek nakon 90. zapravo sudbina hrvatske budućnosti je u rukama svih hrvatskih državljana, dakle pogotovo onih punoljetnih, jer vrlo mali broj zapravo sudskom odlukom nema pravo glasa, i to je najbitnije osvijestiti. Evo i moj toliki angažman i znanstveni i ovaj sada politički, pa i ovaj medijski koji je iznimno važan, jest da shvatimo dakle, da je hrvatska budućnost još uvijek u našim rukama, samo moramo prepoznati ove elementarne osnovne činjenice i osvijestiti da moć manipulacije je iznimno velika, i to je do detalja socijalna psihologija istražila, ili takozvana behavioristička sociologija psihologija koju zanima samo ponašanje, dakle postoje ta dva smjera, jedan osnovni instinktivistički, dakle Freud, Jung i da ne nabrajamo dalje, koji je uvijek tražio uzroke zašto se neko ponaša ili postupa tako, pa se tu odlazilo u metafiziku. Međutim, behavioriste zanima isključivo vaše ponašanje. Znači, ne zanima ih što vi mislite, dakle, vrijednosno, koja su vam stavovi, nego bitno da u određenom trenutku kupite nešto ili da glasate za nekoga. I znaju se metode na koji način, koliko treba trajati nekoliko mjeseci ta prijevara, s čime vam treba bombardirati mozak da se dogodi ta manipulacija. Kada to osvijestimo i shvatimo da imamo slobodu prvi put u povijesti, i onda ćemo vrlo lako riješiti sve probleme koji postoje u Hrvatskoj. Tu je razlog optimizma, dakle kada sve to nismo imali, a kada smo na vlasti imali isključivo dakle sluge stranih gospodara ili veleizdajnike, koji su isključivo imali pravo donošenja odluka, nismo kapitulirali. Opet zahvaljujući narodu, puku, da sad ne ulazimo u tu povijesnu genezu, to je razlog mojeg optimizma, da je to vrlo jednostavno riješiti, ali prvo ide znanje, kad znamo nešto, to je isto klasični znanstveni obrazac, onda to znanje rađa samosvijest, a samosvijest rađa djelovanje.
Drago mi je to čuti. Gospodine Jurčić, hvala lijepo na gostovanju i puno sreće u vašem političkom djelovanju. Evo, hvala vam. Evo, dragi prijatelji, kao što ste čuli, puno tog zapravo Hrvatska je, kako bi rekli, jedan manevarski prostor političkog iluzionizma. Ne? Puno toga se događa, a ono što mi vidimo izgleda kao da se ne događa. Ne? Dakle, kao da se događa nešto drugo ili kao da se ništa ne događa. Ne? A evo, u ovom razgovoru smo vidjeli koliko toga ima ispod površine. Ne? Pa zato je dobro čitati i učiti. Vidjet ćete sad najavu za ovu našu najnoviju knjigu, a sad spremamo 5. izdanje koje će razotkriti ono razdoblje Drugog svjetskog rata koje je vrlo važno za razumijevanje ove današnjice. Ići ćemo nakon toga u razdoblje nakon 45. do 90. i u konačnici krajnji cilj nam je da se pozabavimo i ovim sadašnjim stanjem, ali na način da predvidimo što će se dogoditi. Ali dobro, to je već vrhunac ove naše edicije s kojom ćete ostati prilično zatečeni kad se pojavi taj finale. Do tada, dragi prijatelji, ne dajte se zavarati političkom iluzionizmu, budite mirni, Hrvatska je pobjednička država, a i Hrvati su pobjednički narod. To nam je zajamčeno i tako će biti. Toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati. Ovo je 4. knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u 2 jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.